Modrić. Luka Modrić je hrvatski nogometaš, počeo je trenirati 1992. godine u Zadru, Zagrebački Dinamo. 2003. do 2008. godine. Osvojio 3 državna prvenstva s Dinamom i 2 kupa. Super kup. 2012. godine trenirao u Reala Madrida. Rođen je 11.9.1996. On je reprezentativac gimnastike. Član je DTZ Hrvatski Sokol od 2000. godine. Od 2006. godine se natječe na međunarodnim turnirima u gimnastici. 2015. godine je postao najtalentiraniji hrvatski gimnastičar. Ovo je njegova se. Blanka Vlašić. Rođena 8. studenoga 1983. godine. Osvojila je 10 zlatnih medalja na svjetskim prvenstvima, svjetska dvoranska prvenstva, na kupu kontinenata, mediteranskim igrama, finala svjetskog kupa, i europskih prvenstva. Osvojila je 4 srebra u olimpijanskim igrama, u svjetskim prvenstvima i u svjetskim dvoranskim prvenstvima. Osvojila je 2 bronce na olimpijskim igrama i na svjetskom dvoranskom prvenstvu. Išla je u osnovnu školu meta. Preskočila je 208 cm. Ona je jedna od najboljih sportašica. Dražen Petrović. Dražen Petrović je košarkaš. Dražen Petrović se rodio u Šibeniku. Umro je 7.6.1993. a rođen je 2.10.1964. Osvojio je u olimpijskim igrama 1 broncu i 2 srebra. U svjetskim prvenstvima dobija je 3. mjesto i 1. mjesto, a u europskim prvenstvima 3. i 1. Položaj bek šuter. Klubovima je bio KK Šibenik, KK Cibona, Real Madrid, Portland Trail Blazers i New Jersey Nets. O njoj. Datum rođenja joj je 21. lipnja 1990. Rodila se u Zagrebu, visoka je 1 metar i 83 cm, teška je 80 kg i živi u Hrvatskoj. Otac je napustio kad imala 5 godina. Ima 18 zlatnih medalja, 4 srebrne medalje i 2 brončane medalje. Sam je trenirala atletiku od 2. razreda. Hvala na snimljenju. Kostelić. Rođena je 5.1.1982. Počela je skijati sa 5 godina. Ubrzo je pobijedila na svim natjecanja u dobi od 15 godina. Ima 9 zlatnih medalja, 10 globusa i 2 srebra na svjetskom prvenstvu i olimpijskim igrama. Ivica Kostelić ima 1 zlatnu medalju, 1 brončanu i 5 srebrnih. U Švicarskoj je postao svjetski slalomski prvak. Počeo je skijati u dobi od 2 godine. Ano Balić.
Ivano Balić je hrvatski rukometaš, olimpijski pobjednik i svjetski prvak. Podrijetlom je iz Dugog Polja kraj Splita. Rođen je 1. travnja 1979. Proglašen je najboljim igračem svijeta 2003. godine i 2006. godine. Najboljim hrvatskim sportašem 2007. te najboljim rukometašem Hrvatske 2004., 2006., 2007. i 2008. godine. Boksačke statistike profesionalne. Pobjeda ima 38, pobjeda prekidom 34, ukupno borba 52 i poraza 11. Osvojio je bronzu. Mirko Filipović rođen je u Vinkovcu 10. rujna 1974. Bivši borac mješovitih borilačkih vještina, hrvatski borac. Nadimak mu je Krokop. Visok je 180